Dobar, lijep pozdrav svima, mene opet i danas ću vam pokazati jedan novi trik, koristit ću Bicycle zeleni špil. Nadam se da će se trik svidjeti, pa krenimo ovdje, odmah sa trikom. Koristit ću i ovaj papir također ovdje, zašto, gdje ćete kasnije. E sad, prvo špil treba malo promiješati, pa ću to za početak napraviti ja tu. Ok, čisto ne bi bilo nijakvih tajni, špil je stvarno izmiješan. E sad, ja ću malo pogledat po špilu i napravit ću predviđanje, ok? Da vidim određene stvari. Dobro. Samo sekundu, moram naći dvije karte iz špila koje će služiti kao moje predviđanje, ok? Evo jedna. A druga je... gdje je druga? Tu sam je vidio negdje, evo je, tu je. Ok, znači tu su. Te dvije karte su dečko, karo i kralj, tref. E sad, da to ne bi bilo sve, nisam ja bez veze stavio ovdje ovaj papir, još ću nešto napisati tu. Ok, ispričavam se radi ovoga, malo pobjegao. Tako da sad ću nešto ovdje napisati, ovdje ne smijete vidjeti. To jest na crte ću nešto i napisati. Ok, stavit ću to tu, moje predviđanje tu. E sad, zamolio bih pomagača da kažem broj između 1 i 10. Recimo da pomagač želi broj 4. Pa neki zbroj 4 karte, ovo on dakle radi, on ima špil u rukama. 1, 2, 3, 4. U redu, super, stavit ćemo ovdje dečka kar. Odlično. Sad bih zamolio da istu stvar napravi i sa ovim kraljem, dakle 1 broj 1 do 10. Recimo da želi broj 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i stavimo kralja tu. Savršeno, ok, znači slobodan odabir kompletno, mogu se staviti gdje ste htjeli, vi ste izbrali karte. E sad, ajmo vidjeti malo mi ove karte. Dakle, karte koje su tu, znači iznad ovih vaših, odnosno mojih. Da vidimo koje su tu karte. Kralj tref, on se voli družiti sa kartom koja je njemu slična, to je naravno kralj pik jer su isti znak i isto slovo i isti znak. To je bio kralj pik, dečko karo, nevjerojatno, ako ste njega pogodili sa dečkom herca, to je bilo stvarno fascinantno. I bome jest. Ali to još nije sve, napisao sam jedno predviđanje tu. To predviđanje je trojka karo. Okay. E sad kakve veze ima trojka karo? Ne znam, ali vi ste rekli brojeve 4 i 7, ajmo zbrojite brojeve, to je 11. Pa da vidimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I točno 11. karta je moja predviđena. Trojka kara. Okay. Okay. Eto ga, to je to, objašnjenje dolazi preko sutra, ja se nadam. A do tada uživajte, pratite me na Instagramu, stavim puno trikova. Pratite me na Twitchu, često streamam, pogotovo na večer, tako da svakako imate oba dvoje link u descriptionu. Lijep dan vam želim i uživajte. Pozdrav, bok!